Poštovani i cijenjeni uzvanici, dragi učenici, cijenjeni profesori i mentori, poštovani članovi Državnog povjerenstva. Treći je dan 25. jubilarnog državnog natjecanja iz geografije. Iza vas je naporan rad i vjerujem kako ste zadovoljni ostvarenim rezultatima i s radošću i ponosom vraćate se u svoje škole i u svojim domovima bit ćete bogatiji za još jedno iskustvo. A sada slijedi proglašenje pobjednika, podjela priznanja, pohvalnica i zahvalnica za učenike i mentore osnovnih škola. Dobar dan. Nadam se da ste uživali u današnjem terenskom izlasku, upili one dojmove koje bi bilo vrijedno ponijeti u život, promisliti o nekim događajima u Vukovaru i staviti se u kontekst onoga što danas, usuđujem se reći, slavimo, a slavimo 25 godina ili 25. rođendan našega natjecanja i vaših uspješnih rezultata. Budući da su naši najmlađi ukoljci prvi puta s nama i ne znaju protokol, dopustite da vam kratko ponovim. Dakle, u podjeli pohvalnica učenicima, zahvalnica mentorima i priznanja osvajačima prvih triju mjesta sudjelovat će dosadašnja tajnica Hrvatskog geografskog društva Zadar, docentica Ana Pejdo, sadašnja tajnica Hrvatskog geografskog društva Zadar, docentica Silvija Šilji, a ja njih dvije molim da se dogovore koja onda je buduća tajnica, i još troje članova Državnog povjerenstva koji će biti suport ovdje s desne strane, kada počinjem prozivati učenice i učenike petih razreda i njihove mentore. Molim da se najprije tu negdje bliže uz zid postroje u špalir, dolaze po ovim stepenicama pažljivo i ponosno, ovdje će primiti pohvalnice, zahvalnice i priznanja i nek nakon toga ne pobjegnu, neka ostanu na pozornici. Naš dežurni fotograf, potpredsjednik Hrvatskog geografskog društva, je već u niskom startu i vodi računa da nas ove klimatske promjene ne dotuku, a ja se ispričavam što kršim protokol, stvarno nije nužno. A sad krenemo na posao. Molim naše tajnice da zauzmu pozicije. Oni su se cijeli dan pripremali da sve ovo prođe besprijekorno. Ovi iskusni članovi Državnog povjerenstva zauzeli su tu borbene pozicije i moralna podrška su, ja vjerujem da će sve teći prema planu. Dakle, ove godine na državnom natjecanju sudjelovalo je u kategoriji petih razreda, sudjelovalo je 15 učenika. U jednom trenutku mi se učinilo da je to nekakvo malo finale grada Zagreba. Svaki put kada ću u pojedinom razredu spomenuti grad Zagreb, nemojte zamjeriti, doista stalno uspoređujem broj učenika grada Zagreba i broj natjecatelja i dalje zagovaram onaj pristup, ne umanjujući vrijednost 4., 5. i 6. mjesta u gradu Zagrebu, i dalje zagovaram pristup da nisu sve županije u istoj poziciji i da bi bilo korektno da imamo barem sve županijske pobjednike na državnom natjecanju, ali od toga ćemo valjda doći do nekog 50. natjecanja. Krećemo zapljeskati i poželjeti i u buduće dobre geografske rezultate sljedećim učenicima. Lukas Jagodić, Osnovna škola Tituša Brezovačkog Zagreb i mentorica Sanda Mijalić. To je Lukas. Još jedan pljesak.
Da ide u sigurne ruke. I molim Karlo Jakin, osnovna škola Grabri, mentor Dejan Žavčić. I ostali nema da se sjeti. Očito natjecanje bilo teško i zajedno. Pija Filipović, osnovna škola Alojzija Stetica, mentorica Radmila Šilova. Mateo Havalija, mentorica Monika Ilić, osnovna škola Ivana Viteza Trnskog. Petar Đurđević, osnovna škola Trnsko, mentorica Danijela Prokopec. Ljubica Rajčić, osnovna škola Nejaši Split, mentor Ante Cvitović. Alojzije Begović iz osnovne škole Antuna Gustava Matuša Vinkovci, mentor Josip Gašpar. Gorna Čižmarević, osnovna škola Fran Franković Rijeka, mentor Josip Jurjević. Matej Nemčić, osnovna škola Remete Zagreb, mentorica Mirjana Vasilić. Veronika Krstnik, osnovna škola Ante Kovačića Zlatar, mentorica Kristina Krug. Ines Grubišić, osnovna škola Marijan Split, mentorica Blanka Krnić. Jakov Zrinščak, osnovna škola Stubičke Toplice, mentorica Marijana Pavlović. Ovdje se ne znam ko je mlađi učenici, odnosno natjecati ili mentor. A sada malo jači pljesak molim za one koji su ipak za bod ili dva ili volim odglasat prozvani. Svima pletašima koji su nam velika nada za budućnost, želim da se barem još 7 puta pojave na državnim natjecanjima. Treće mjesto ove godine u kategoriji 5. razreda osvojio je Roko Marić iz osnovne škole Ljudevita Gaja Zaprešić pod vodstvom Kristijana Vašića. Ne znam je li kolega Bašić ponio ideju sa dobrim rezultatima iz Istre, iz bivših radnih mjesta. To je lijepo. Magije išli, uvijek iste trendove promičemo, iste rezultate ostvarujemo. Drugo mjesto u kategoriji 5. razreda Nereo Rundić, osnovna škola Gornja Vežica, mentorica Ivana Balaška. I da naša trijada, jer 3 kralja zauzmu dostojne pozicije, da bude popunjena i treći osvajač postolja, gdje su nam djevojke? Treći osvajač postolja u kategoriji 5. razreda je iz ove muške populacije, ponosni s najvećim osmijehom Dino Pazlić, osnovna škola.
što znači da očekujemo barem isti rezultat od mentorice iduće godine. Ili je mentorica već otišla pripremati tim za sljedeće natjecanje. Smijemo se malo šaliti. Ove godine u kategoriji 6. razreda natjecalo se 17 učenika i ovdje gotovo trećina iz grada Zagreba. Bila je vrlo ozbiljna konkurencija, što se vidi opet po vrlo maloj razlici u bodovima, pogotovo među osvajačima prvih 6 mjesta. Na ovogodišnjem su natjecanju sudjelovali i dvojica učenika koji su i prošle godine bili sudionici državnog natjecanja i to osvajači prvog i drugog mjesta, što ću posebno napomenuti. Svoju pohvalnicu prvi će preuzeti Luka Sunara iz osnovne škole Jurija Dalmatica Šibenik pod vodstvom mentora Krešimira Vučića. Zatim Martin Zadravec iz 3. osnovne škole Čakovec kojeg je pripremala mentorica Vesna Katuša. Kolegica Čirko već je preuzela svoju zahvalnicu, ali će doći ponovno popljesak na pozornicu zajedno s prošlogodišnjim državnim prvakom Lukom Protulicem. Slijedi nam Dominik Novosel iz osnovne škole Retkovec i mentorica Valentina Mikić. Zatim Šimun Sauka iz osnovne škole Mitnica i mentor Damir Vinković. Anita Ođaković iz osnovne škole Smiljevac i mentorica Josipa Zanki. I evo sad ispravo novo rukovodstvo Hrvatskog geografskog društva Zadra. Pozivamo na pozornicu po pohvalnicu Doriju Vušić koja će se pridružiti svojoj mentorici Radmili Čirko. Učenica i mentorica su iz osnovne škole Alojzija Stetinca Zagreb. Slijedi Petra Ikić iz osnovne škole Ljubo Babić Jastrebac i mentor Karmen Šandić. Zatim Luka Milošević iz osnovne škole Ivana Lovrića i mentor Zoran Samrđić. Stefano Kutinja, ispričavam se ako sam pogrešila u prezimenu, popravit ću se, i Ivan Gambiroža dolaze nam iz osnovne škole Veruda Pula. Karlo Belec i Dubravka Latinčić iz osnovne škole Jelkovec. Luka Bralić, mentorica Marija Mrkić, osnovna škola Stjepana Radića, Bibilje. Ja sad moram pitati, ima to neke veze s važnim gradom. Ja samo tražim domaćenje idućeg natjecanja i ovaj kulturno-umjetnički program biramo s vjerujem s vaših podrška.
Gabriel Kučko ove godine u kategoriji 6. razreda osvojio je 4. mjesto. Pripremala ga je mentorica Kristina Ciković-Lacković, dolazi nam iz osnovne škole Donja Stubica. Sada osvajači postolja. Rekla sam da je konkurencija bila ozbiljna, to je rezultiralo podjelom 3. mjesta, pa ću ja moliti mentoricu i mentora i učenike da zajedno dođu na pozornicu, a pročitat ću jednom po jednom. Osvajači 3. mjesta ove godine u kategoriji 6. razreda su Vjekoslav Rede iz osnovne škole Ivana Meštrovića Zagreb, mentor Neven Riker, i Luka Jevčić, osnovna škola Klan Pucanar Split, mentorica Marina Gojslović. Drugo mjesto u kategoriji 6. razreda osvojio je Jakov Halenbeck, osnovna škola Antuna Branka Šimića Zagreb, pod vodstvom mentorice Sanje Nekić. Kolega Kišić mi se sakrili iza stupa, misli da ne vidi koliko široki osmijeh nosi na pozornicu s razlogom jer prati državnog prvaka u kategoriji 6. razreda Luku Živodera iz osnovne škole Antuna Augustinčića Zaprešić, mentor Josip Kišić. Zanijela u priču o klapi i krade da sam zaboravila reći da je Luka Bralić prošle godine bio osvajač 2. mjesta. A sada dok još jednom od srca prešćete našim šestašima, dok nam ovako šestaši silaze uči geografiju Europe i pripremaju se za dolazak na pozornicu oni koji su taj naš sadržaj vrlo uspješno slagali. Dopustite da s ove pozornice uputim čestitke i pozdrav onim mentorima i učenicima koji nisu s nama, jer su na drugim natjecanjima. Jedna od njih je i učenica koja se natjecala u kategoriji 7. razreda. A sada pozivam da nam se s ponosom na pozornici pridruži Alan Ivanković, mentorica Davor Strmečki Stakor iz osnovne škole Ksavera Šandora Đalskog Zagreba. Zatim Dora Salopek i mentorica Patricija Brzica Vučićević iz osnovne škole Večeslava Oljevca, Zagreb. David Napas iz osnovne škole Granešina i mentorica Danijela Prokopec. Zatim i prošlogodišnja sudionica državnog natjecanja Mija Jovanić iz osnovne škole Nikole Tesle Zagreb, mentorica Dijana Pantela-Belinić. Također drugi put sudionik državnog natjecanja Mateo Mitrović iz osnovne škole Biograd, mentorica Ivana Rogić. Mateo nam je očito već na drugim natjecanjima. Petar Lauš i mentor Robert Vrbanić dolaze nam iz osnovne škole braće Radića, Kloštar Ivanić. Lovro Brčića iz osnovne škole Josipa Kozarca Vinkovci pripremala je mentorica Danijela Zovko. Pozivamo i da nam se pridruži Bruno Vrbanić,
iz Prve osnovne škole Dugave kojeg je pripremao mentor Marin Roteri. Sad ću se neuspješno igrati matematike. Prošle godine osvajačica 9. mjesta, ove godine za 1/3 bolji rezultat Klara Barbić iz osnovne škole Dobriše Cesarića i mentorica Nevenka Pokus. Prošle godine osvajač 4. mjesta, ove godine to mjesto je izmaklo za samo pola boda, dakle razlike su doista minimalne. Andrija Vrbanc iz osnovne škole Remete, Zagreb i mentorica Ksenija Krušić. Klara Nikolić iz 3. osnovne škole Čakovec i mentorica Vesna Kapuš. I u ovoj kategoriji imamo zbog izrazito dobrih natjecatelja podijelu 3. mjesta, pa ću ja sada pozvati dvije dame puta 2, da dođu zajedno na pozornicu. Osvajačice 3. mjesta u kategoriji 7. razreda 2018. godine su Petra Soldo iz osnovne škole Davorina Trstenjaka Zagreb pod vodstvom mentorice Zrke Trajkov i Lucija Stipetić, prošlogodišnja državna prvakinja iz Prve osnovne škole Ogulin koju je pripremala mentorica Nikolina Magričić-Čavlović. Luci je ovo 3. sudjelovanje na državnom natjecanju. Želimo i dalje dobre geografske rezultate i da nam ostane u geografiji. Kada smo dogovarali pokušaj da se učenici iste godine, isti dan natječu na 2 državna natjecanja, moj bivši učenik, moj bivši student, a sada djelatnik osnovne škole Kralja Tomislava, pitao me, a što ako njegova učenica Dijana Kolezarić u Crikvenici rješavajući ispit i praktični rad iz geografije osvoji jedno od postolja. Moram li ja doći u Vukovar preuzeti priznanje? Srećom nije tu, pa ne čuje ovu moju ispriku. Ja sam rekla, ne budi tako siguran da će moći ostvariti iznimno dobar rezultat iz 2 predmeta. Prevarila sam se, zato ovo ispovjedam svima vama, a Dominiku ću posebno čestitati, bit će prilike. Dijana Kolezarić, prošle godine 3. mjesto, ove godine 2. mjesto, dolazi iz osnovne škole Kralja Tomislava Zagreb i sada je na državnom natjecanju iz Kenije, a ja mislim da iz Kralja Tomislava nisu nikog poslali izaslanika da preuzme priznanje i zahvalnicu. To ne znači da im ne možemo zapljeskati. Iz osnovne škole Kujanki Split dolazi ovogodišnji državni prvak u kategoriji 7. razreda. Prošle godine 7. ovakav veliki rezultat, ovo je veliki pomak, zato posebne čestitke upućujem Ivanu Vukadinoviću. Iako je u kategoriji 7. razreda od 15 učenika, njih 9 bilo iz grada Zagreba, 2 postolja osvojili su učenici koji nisu iz grada Zagreba, a ono što posebno me veseli i iščitala sam da od tih 15 učenika koji su se natjecali ovdje je njih 6 drugi put i 1 učenica 3. put na državnom natjecanju. Doći među tih 14, 15, 16, 17 nije lako, zato dok ovi snimaju milenijsku fotografiju, ja im samo šaljem poruku da su to iznimno vrijedna postignuća i bez obzira bili i u budućnosti na državnom natjecanju ili ne, ovom fotografijom i ovim rezultatima ulaze u povijest.
dragi sedmaši, pred vama je još samo geografija Hrvatske u osnovnoj školi, a onda, ja se nadam, dobar odabir srednje škole i puno uspjeha. To ne znači da ne morate doći na državu, samo se nemojte postaviti kao čestitke još jednom. U kategoriji 8. razreda ove godine na državnom je natjecanju sudjelovalo 16 učenika, od toga više od polovice drugi ili treći puta. Iznimno dobre rezultate u poznavanju geografije Hrvatske pokazali su sljedeći učenici. Ja se nadam i zapravo sam sigurna u priličnoj mjeri ti rezultati plod su vrlo uspješnog rada njihovih mentorica i mentora. Svoju pohvalnicu sada će preuzeti Nika Polanik iz osnovne škole Tuzno i mentorica Valentina Varišić dolazi po svoju zakonnicu. Onda se pridružuju Dora Goreta i mentor Toma Šošić iz osnovne škole Strožanac. Učenica je pored na državnom, ali mentorica sigurno nije. Lorena Ivanković i mentorica Davorka Strmečki-Stako, osnovna škola Ksavera Šandora Đalskog, Zagreb. Prošlogodišnja osvajačica 3. mjesta Ana Čukušić iz osnovne škole Mertojak, mentorica Sanja Kukosak. Lucija Mahovne i mentorica Zdenka Suričević iz osnovne škole Antuna Mihanovića, Slavonski Brod. Tin Lavka iz osnovne škole Orehovica i mentorica Aleksandra Srnec. Iz osnovne škole Kamen Šiner dolaze Nika Kilić i mentorica Ivana Vrbaković. Ovo je treće sudjelovanje na državnom natjecanju. Nikola Jurković i mentorica Darija Borić dolaze iz osnovne škole Silvija Strahimira Krančevića. Drugi puta na državnom natjecanju sudjelovao je i Josip Rončević iz osnovne škole Petra Kanavelića pod vodstvom mentora Jurice Čupića. Josip je 2016. godine bio državni prvak, a vi ćete dobro čuti, nadam se da se iza mene ne čuje ništa, a kolega Čupić će biti domaćin idućih državnog natjecanja. Ja sam probao, nadam se da nemate ništa protiv počule, mentora Ivicu Zrinušića iz osnovne škole Platine Grad. Zatim Romanu Gipa iz prve osnovne škole u Varaždinu i mentoricu Dušanku Narančić.
Bravec i mentorica Jasna Anić, dolaze nam iz osnovne škole Pavleka Užgi. Prošle godine 12. a ove godine 4. mjesto osvojio Filip Gajić iz osnovne škole Sestrinski Kraljevic, mentorica Đorđević. 2016. osvajač 3. mjesta, prošle godine državni prvak i ove godine po 3. put na postolju Maks Vincek iz osnovne škole Retkovec i mentorica Valentina Mikić. Mentorica će preuzeti priznanje i nagradu, a Maksu želimo puno uspjeha na državnom natjecanju iz povijesti. Danas je otputovalo, sutra se natječe. Ja vas lijepo molim, javite mi rezultate, da ih objedinimo zajedno s geografskim. Ako ste mislili da smo najveći osmih na pozornici vidjeli, nismo. Sad se skriva s razlogom, jer gotovo svake godine, osim što dovodi i priprema za državno natjecanje jednog ili dvoje natjecatelja, je i mentor koji dolazi u ovoj skupini gdje prozivamo osvajače postave. Pa s razlogom, osim što ćemo 2 puta pljeskati Niki Kovačić, pljeskat ćemo i mentoru. Niki Kovačić najprije ćemo zapljeskati zato što je nakon osvajanja 10. mjesta 2016. 2. mjesta 2017. ove godine opet druga. Nika Kovačić, osnovna škola Marija Bistrica i mentor Stjepan Čebrajac. Nakon osvajanja 5. mjesta 2016. 11. mjesta 2017. u kategoriji 8. razreda državni prvak Matko Fabulić iz osnovne škole Luka Sesvete i mentorica Maja Pomušak. Matko i Max očito su svi konkurenti danas i sutra i ciljeni. Prije nego što završimo ovu milenijsku fotografiju Smaša, zamolila sam predsjednicu razrednog povjerenstva u kategoriji 8. razreda da nam objasni kako je tekao uvid u ispite i zašto ćemo ponovo pozvati da naprijed pristupi Nika Kovačić iz osnovne škole Marija Bistrica. To je jedna od vrijednosti koju promičemo. Ako se sjećate prekjučer, pozvala sam sve nas prije svega na poštenje. Nitko ne polazi od toga da možemo napraviti besprijekorni ispitni materijal i besprijekorno ispraviti. Oni koji rade imaju pravo pogriješiti. Ali oni koji tu grešku uvide, ako ukažu na nju, bez obzira što im time možda izmakne prvo mjesto, zaslužuju naše posebno priznanje. Marina, molim vas objasniti. Hvala lijepa. Čestitam učenicima na odličnim uspjesima, a evo, bila sam priliku za Niku reći, dakle, prilikom uvida Nika je vidjela da je dobila 2 boda više. I onda je sama reagirala, tako da smo onda ta 2 boda morali maknuti.
radio fotografiranje. Još jednom čestitke svim osmašima i njihovim mentorima. I sad ćemo napraviti jednu malu pauzu s umjetničkim programom, a onda nastaviti sa podjelom pohvalnica, zahvalnica i priznanja srednjoškolca. Zahvaljujem predsjednici Državnog povjerenstva Ružici Vuk Docetici i pozivam tajnicu Državnog povjerenstva natjecanja iz geografije da se obrati u ime Državnog povjerenstva. Drage učenice i učenici, poštovane kolegice i kolege mentori, pridružujem se svim čestitkama danas izrečenim. Nadam se da će biti prilike vidjeti vas i naredne godine, ako ne na natjecanju, onda na nekom stručnom skupu Agencije za odgoj i obrazovanje. Prije nego što završimo današnji program i poželim vam sretan put kućama, htjela bih se obratiti u ime Državnog povjerenstva za natjecanje iz geografije i pozvati dragu kolegicu Ružicu Vuk da joj uručim jedan prigodni, mali, skroman poklon u ime svih nas, u ime zahvale za nesebičnu pomoć, nesebičan trud, rad koji ulaže u rad Državnog povjerenstva. Dobro zdravlje i puno uspjeha u budućem radu, uz očekivanja, ja vjerujem i svih drugih, da ponovno bude na mjestu predsjednice Državnog povjerenstva. Zahvaljujem tajnici Državnog povjerenstva natjecanja iz geografije. Također se nadam da iz grada heroja Vukovara nosite lijepe uspomene i hvala vam što ste ovih dana grad Vukovar, barem nakratko, ispunili mladošću, optimizmom i vjerom u znanje. Jer stara japanska poslovica kaže: nitko na svijetu nije jači od čovjeka koji zna. Evo, na samome kraju natjecanja, prije proglašenja pobjednika za srednje škole, učenici naše škole priredili su kraći program u kojem sudjeluju recitatorska skupina, tamburaški sastav i ženska pjevačka skupina Gimnazije Vukovar.
to mi je ispunjena duša koja se osjeća sretnije. Tada smo kod kuće, kod sebe. Tada smo svoji. Vratit ću se kad u našem vrtu rašire se grane pune cvijeta. Samo nemoj da u ranu zoru budiš me ko prije 8 ljeta. Evo me opet vozi vlak, kroz magle zavičane rane. Sviće sa novim jednim danom bude se neki dan. Dom, to sam ja, dok ja jesam ja. Domovino, lijepa naša domovino, dogmu skepse, čežnju našeg ropstva, simbole naše duše, vezu naša sa Bogom i čovječanstvom, jedina dužnosti i najviši naš zakon, zipko i grobe, kruše naš svagdašnji, slatko mlijeko jezika majčinog, drevna kraljevina po koju se na skrletnoj krpi kockaju vjerolovnici kao za roba afrikanska. Draga, sveta, gažena, mučenička zemlja naša Hrvatska. Najljepši su zalasci sunca u mome zavičaju. Preobrazba dana na istisaju nastupajuću večer je nezaboravni kratkotrajni prizor. Sada prvi put s izuzetnom pozornošću promatram zapadni horizont Iločkog krajolika. Na njemu se u predvečerje nebo dodiruje sa zemlje. U tom čarovnom kutku nebeski svod ljubi i draga zemlja. Prvobitno sjajna, usijana masa iz trenutka u trenutak poprima zagasitiju boju tinjajućeg užarenog panja u starinskom kaminu ili nakon šumskog požara. Sunce se pomalo, ali sigurno smanjuje noćigled promatrača kao da propada u zemlju. Neiscrpni dobročinitelj, nesebični udjelitelj svjetlosti i topline po danu zrači u ogromnim količinama. Sada se gasi kao da umire, a ubrzo potpuno nestane. Ima neki kretanja tona u ljudskom biću, koja se redaju neobjašnjivim redom i stvaraju viziju koju je teško izgovoriti. Ti atomi kucaju krvnim žilama, nose ih u svom tkivu, a negdje iza ljudskog oka nastaje duga koju jednostavno ne možemo definirati. Čovječanstvo se od svog nastanka nadalo da će naći odgovor i riječi sa značenjem tog osjećaja. Kad taj nemir osjetite, imate osjećaj, idete na sastanak s voljenom osobom. Radujete se i strahujete. Sve u isti tren. A kako i ne biste? To blaženstvo koje želite reći, a ne možete. Ta radost traženja zapravo je čista poezija. Isto ono što vam preostaje nakon provjere svega što ste ikada nosili u jednima i ne nađete riječ, nego sjednete za stol ili zastanete na ulici i prošapćete u bit svijeta. Taj mali svemir misli satkan u samo jednom dahu duha. I eto poezije, rođene nakon silnih godina što ste ih proveli u neznanju. Kad spoznate poeziju vi, on je od jučer, od malo, više nikada nećete biti isti. Ima među ljudima i mnogo onih koji nemaju snage za šalu pjesme, ali sigurno znaju da je ona tu, u njima. I sretni su, jer se poput djece raduju običnim malim stvarima koji ih okružuju. Njihovo oko uočava najčudnije detalje. I nebo, i zemlja, i svaki grb. Sve ih to nosi do blaženstva koje ne mogu izreći na tu. Riječ u svom kretanju, glas koji oblikuje, misao što je daje punoću i nedodirljivost. Riječ je ljudska sveukupnost. Ona je zapravo osnova čovječanstva. Riječ.
čista i jasna. To je poezija, a pjesnici njeni čuvari i branitelji. Ima li čovjeka dostojnijeg i svetijeg muzika? Obraćam ti se sa tim. I sam sam od onih što pišu pjesme, Antone Branku Šimiću. Jer ti govori svima onima koje volim, koji jesu i koji nisu čuđeni u svijetu. Golem pod zvijezdama, među nama ti, u sazvježđu, stalno zvijezda. Ako noćas popijem još jednu, odnjeće me sjećanje dolenke, napiće se duša stare boli, gleda čašu nad leže sjenke. Pa pjevajte vi, ne bivam ja smeto, nema noćas veselja od mene, samo bih vam pokvario pjesmu. Idem prije nego suza krene, jer nije jedna suza nikad sama, za njom uvijek druga suza ide. Jer nije jedna suza nikad sama, za njom uvijek druga suza ide. Ono što mi srce noćas lama, oči vaše ne treba da vide. Jer nije jedna suza nikad sama,